nas vam je jednostavno drugačije. Tu si rođen, tu si naučen, imaš nekakvu slobodu. Iako nije baš idealno, ali kažem, ima, uvijek gledaš, ima i loših i boljih i svačega, tako da jednostavno, ako se boriš, bit će svugdje dobro. Taj te posao kao da te smiruje kad radiš, opustite, one zadovoljne, nahraniš i nemaš nikakvih problema, kako bi rekao. Jednostavno ih maziš, s njima se družiš, to te ispunjava, čini te sretnim i jednostavno bolje nek s ljudima, kako bi rekao. Imam 5 krava, sad trenutno odnosno 2 junce, sad je jedna nedavno baš ostala stelna. A ništa, kažem, probat par godina, koliko imam rok, od 4-5 godina. Ako uspijem ikako suzdržati se, da to uspije nekako, da to krene, da ide na bolje. Volim da uspije, to mi je želja, zato sam i krenuo. Ako uspije, bit će mi drago, ako ne, sve to rasprodati. Kudi svi van. Imaš i koza? Pa imam i koza, 11 komada, imam i jarića mali, tako. Koza je to više za sebe, malo da krče. Rodio sam se ovdje i odrastao i od malena se bavim poljoprivredom. Radio sam i na raznim drugim gospodarstvima, kod drugih sam i učio sam oko krava sve i svašta, tako da 99% znam sam. Znači, jedino što veterinar mora doći oploditi kravu, ali to nikad ne uspije, pa onda tražim okolo ko ima bika i tako. Jesi vidjela tele? Kako lijepo. Ne. Nisi? Moraš ići, vidiš kako sam ga nahranio, lijep je. Biće kao lutka. Lajlom dostajem za kravu, ali ima već dosta krava. Šta ću s tolikim kravama? Nakon potresa jako puno, sve je popucalo, bilo šupljo. Jako sama konstrukcija kuće nije narušena zato što je bila drvena, ali sve ostalo je bilo, ajmo reći, u raspadnutom stanju, jer sama po sebi je stara, tu je potres dokrajčio, crijep je, ajmo reći, najviše isto popadao u ono, pa smo to sve pokrpili i radili smo da dočekamo zimu, bar u toplome, ako niš drugo. Prije svega smo očekivali, znači, i bebu, pa onda je bilo opet, ne praviti ništa, čekati državu bi bilo apsurdno jer ne vrijedi čekati nikoga. S pomoć dobrih ljudi i donacija, što iznota to i svana, znači sa svih strana su dobri ljudi davali novaca, pa smo skupili, znači, jednu određenu svotu, oko 20.000 kuna, pa smo kupili materijal, još sreća smo kupili na vrijeme, dok je još bilo jeftinije da je ovo kako skočile cijene i nenormalno sve, jednostavno ne bi bilo moguće čak ni ovo što smo napravili, znači. Među vremenu
postali smo onda i roditelji, pa beba nažalost nije sa nama ovdje kod kuće, ali uvjeti su morali biti, ajmo reći, zadovoljeni da bi moglo uopće doći kuće. Znači, beba imala jednu težu operaciju, kako se zove, tako da ona još nije kod kuće, vjerojatno će biti još duže vrijeme u bolnici, ne znam se tačno koliko, sve ovisi o njenom zdravstvenom stanju, ali dosta je bolje i nadamo se da će, što kaže, što prije izaći pa da bude s nama. Kako se zove? Pa bebi smo dali ime Maša, gledali smo isto TV pa smo vidjeli kod nekih glumaca imaju isto imena djece, pa nam se svidlo ba dvoma i pa smo ime odlučili tako. Kako se supruga snalazi u ovom domaćinstvu? Koliko vam je teško? Pomalo, snađem se uvijek. Šta vam najviše fali ovdje? Malo bebica nam fali. Ništa više. Na kog sliči Maša? A neko kaže na mene, neko na Duću i tako na... Ne znamo još. Znači sada koliko ima? 3,5 mjeseca. Eto, pa odemo često u posjetu čerki, pa nam je odmah malo i lakše, malo s njom igramo, presvlačimo je, hranimo je. Tako, eto, nažalost ne možemo biti non-stop sa njom jer nije nam baš blizu, a tako da sve o svemu puno je, ono, više ti daje i morala i želje da središ, da urediš, da napraviš koliko god možeš maksimalno s obzirom na sve, tako da da jednog dana kad dođe, da ima ovdje, da može biti bar donekle. Čak smo razmatrali neke opcije da idemo negdje nešto, ali ne možeš ti od životinja, od kuće, to sve ostaviti. Mislim, ti to mogu i nekako, ajmo reći, privremeno, ali opet kad dođeš ovdje, može samo biti gore, jer ako se ne održava, tu niko ne živi, to će opet zarasti, što kažu, pa onda nezgodna je situacija. Mislim, dijete je na prvom mjestu, ali ne možeš ti sad preko noći ostaviti sve i otići sasvim nekim trećim putem. Imali smo i ponuda od ljudi poslije ovog potresa koji su nam davali kuću i ovo i ono. Sve to je nešto privremeno, kako bi rekao. Ti ne možeš sad otići u nečiju kuću živjeti vječno i nisi riješio tako problem, nego možeš, ne znam, davali su ugovor primjer na 5, na 10 godina, ali ti opet kad to prođe tih 5-10 godina i da nešto napraviš, opet ćeš doći ovdje na ništa. I onda jednostavno ili ovdje probaj nešto nekako napravi da imaš osnovno uvjete da možeš, nego otići negdje u, ajmo reći, tuđe i dalje si na tuđem. Što se tiče općine, to ne vjerujem da će išta biti, to moraš imati, kako bi rekao, nekakve političke veze kao i svuda. Znam za neke koji su dobili i stan ili zamjensku kuću i svašta od općine koji imaju već nešto, tako da oni imaju i veze i dobiju, a mi ne vrijedi faktički ni traž, možeš biti negdje na onom spisku i čekat. Probali smo mi to isto da dobijemo onih državnih bilo kuća, stanova, čak smo i našli nekakvih kuća koje smo trebali, ali kao niste kao na vrijeme podnijeli zahtjev, trebate podnijeti godinu dana prije. Znači, morate onda čekat da li ćete upasti, nećete, da li ćete dobiti uopće tu kuću ili ćete dobiti ko zna šta, gdje. I onda svemu tome od toga ništa. Brat je od mene negdje oko 1,5 km i on ima isto ženu i malu djecu, pa onda preko ljeta kad radimo jedan drugom pomognemo lakše, jer jednostavno ne možeš to neke stvari sam obaviti, pa onda eto, nas dvojica pomogne baš dosta i on ima isto nešto životinja, pa onda jedan drugome pomažemo i tako. Koliko je dobro da vam je brat ipak tu na pomoći? Koliko ima od njega pomoći? Pa, ima nešto malo. Zavisi kako kad treba. Većinom mi ne treba. A kad treba, tu je. Koliko si pomažete međusobno? Ovdje nije lekan život i svaka pomoć je dobrodošla. Pa najviše u sezoni. Kad sezona košenja, grabljenja, onda jedan kosi, jedan grabi, baliramo nekad kako kad. Većinom, ovisno sezone.
Ovo, kako ste u potresu vi prošli, evo vidimo. Kako? A jeb, srušla je malo unutra. Još... Ne znam nija. Loše sve u svemu, ova kućica. U njoj preko ljeta vruće, po zimi ledeno i... Sad i dole budemo, to je malo pokrpali tu kuću staru. Dole po noći budemo, gore po danu. Hladne su te noći onda. Šta bi... Tako kako je. Imam, znači, dvoje djece. Jedan se zove Aleksandar, a druga Milica, to je čerka. I imam sina. Koliko su stari? Ona je dvije, a sin je 4 godine. I treće na putu. Termin mi je, znači, još u 3. mjesec, 23. Moram da rodim. Imam još malo. Tako. Kako je sa dvoje djece u ovim uvjetima, a da ne pitam kako će biti i kada... Treće dođe. No, u ovim uvjetima nije lako ni sa dvoje kamoli sa treće. Mislim, po mome. Jer kad nemaš kak hladno i nema ni tople vode u kuću, kak će biti sa dvoje djeca, tek sa trećem kak će biti? Nikako nije. Ja bih volila barem taj stan u dvoru da dobijem, da mogu stvarno biti toplo i stvarno da imam za djecu mogućnosti te bolje nek ovdje. Taj stan bi bio po meni bolje nek ovo. Ljepše je kad se griješ na drva, a drugo kad se griješ na struju. I da nemaš dosta da platiš to struju. Uvijek lijepo, lijepo osjećaj biti roditelj i pogotovo imat, eto, još jedno. I pogotovo imat djece male i dobro. Lijepo je biti roditelj, isto po meni, ali moraju sve imati kad se roditelj. Bojo, će biti bolje. Eto, da oni stasaju u nekim boljim uvjetima. Ma, bit će. A valjda će biti. Neće muka do vijeka. Pa ne, moramo strgnuti odavde, pa makar i otići, a sad ćemo biti di i kud. Obećano mu iz općine da dođe neki stan, ali obećanje je ludo radovanje. Da se kao kuća ne sredi to što treba dobiti od države, kao da se ne sredi da dobije stan, ali... Eto, kako tako, tad rečeno, tako i danas, tako da, ništa. A, valjda će biti. Prošlo bi 2 godine, valjda će za još 2 useliti. Pa su vojke. Vidimo godine. A ima i dole dosta stanova i u dvoru i toga, i neobnovljeno, i propada, i prazno. A dobit se ne može ništa. Kažem. Kad budemo predsjednici jednog dana, možda ćemo dobiti od države. Nemam bolje za ništa. A ima nade, ako nema volje? Nade ima uvijek za nešto bolje. Evo vidit će se.